A za to idemo u sam vrh hrvatske odgovornosti. One koji su naši moralni i izvršni pastiri. Od 97. do danas 15 milijardi kuna pretočilo se iz državnog u crkveni proračun. Rezultat je to ratifikacije Vatikanskih ugovora. Danas je računica jednostavna. Godišnje crkvi tako ide 900 milijuna kuna. 21 godinu od ratifikacije oporbenjaci traže njihovu reviziju. Revizija ugovora, što to točno znači? Nikakvo ukidanje ili izmjena? Mislim, kakva izmjena onda? Sveta Stolica i Hrvatska imaju nekoliko stvari dogovorenih. Povratak imovine, edukacija, humanitarni rad, kulturna baština. Sve to na stranu i dalje ostaje ogromna politička moć. Jel netko misli da će dobiti podršku za taj pokušaj? Ja nisam za reviziju Vatikanskih ugovora. Nisam općenito za reviziju ugovora. Mislim da to postavlja opasne presedane u međunarodnom pravu. Osim ukoliko obje strane nisu zaključile da bi trebalo doći do revizije iz određenih praktičnih razloga. Govori se o reviziji, ne o jednostranom raskidu. Revizija ugovora nije nikakav presedan. A tko kaže da bi Sveta Stolica bila protiv nečeg što bi izglasao hrvatski narod? Mi smo s njima dobri, još od kad su nas od srpskih orkova pretvorili u vilenjačke Hrvate, takozvani obrnuti Melkor. Što ostali misle? Nema nikakvih apsolutno razloga da se ti sporazumi sa Svetom Stolicom mijenjaju u ovom času. Ni jedan jedini razlog. Dobro, smirite se, viteže! Niti jedan jedini razlog ne postoji! Niti jedan jedini razlog nitko ne može zamisliti! Zašto bi država, koja je zadnja po razvoju u Europi, gdje 1/5 ljudi živi na rubu siromaštva, gdje crkva kao najveći zemljoposljednik ne plaća porez na ništa, željela preći na talijanski model koji omogućuje da svatko tko želi plati crkvu i na taj način ne samo da oni koji ne žele, nego i oni koji ne mogu imaju pravo izbora. Evo, ne znam koji bi razlog bio. Zašto bi itko to napravio? Nekima to smeta, a smeta onima koji zapravo ne vole crkvu, koji ju žele na sve moguće načine difamirati, koji žele više novaca za sebe i za svoje nekakve udruge, razumijete, koje nemaju nikakve svrhe. Evo, ja ću reći, pola tih civilnih udruga u Hrvatskoj samo siše novac iz državnog proračuna, a zapravo nema nikakve svrhe. Čak ruše tu istu državu od koje te novce dobivaju. Aha, o tome se radi. Ljudi koji ne vole crkvu žele reviziju. Ok, a zašto netko ne bi volio crkvu? Koja je zadaća crkve? Promovirati kršćanske vrijednosti, promovirati istinu, poštenje i Božje zapovjedi, ne ukrasti. Možda im smeta onaj najmoćniji dio o socijalnom ponašanju, o davanju drugome kad je potrebit. O tome kako su svi ljudi braća i nitko nema pravo oduzeti život. Kako je pravda vrijednost sama po sebi. I onda sve to crkva uspješno promovira i nekom to smeta. Jel zato ljudi ne vole crkvu? Jer vole laž, krađu, zgrtanje imovine. To su grozni ljudi, biskupe. I kažete da to guraju udruge, jer žele sav novac za sebe. I to udruge koje žele rušiti državu, koja im te novce daje. Jel mislite da vođe tih udruga odgovaraju nekoj stranoj vladi i djeluju po njihovim zakonima i pravilima i koje provode neko svoje ispiranje uma i čak i fizički žele oteti našu imovinu? Mislim, to bi bilo grozno kad bi tako nešto postojalo. Ali ja vam vjerujem da postoji, biskupe, jer što inače može objasniti činjenicu da u državi gdje se skoro 90% ljudi izjašnjava kao katolici, postoji takav masovni prezir prema crkvi? To je zbog defamacije crkve, kako ste rekli. Tako, stalno moram slušati kako svećenici imaju skupu odjeću i aute, kako aktivno šuruju s politikom, izgrču novac, kako zataškavaju zločine, kako imaju ogromna osobna bogatstva, kako im je srebro draže od suza, sve te lažne vijesti. I onda narod povjeruje te šuplje propovjedi i prestane ići u crkvu. Koliko možete često čuti, vjerujem u Boga, ali ne vjerujem u crkvu. Eto, a to su još ovi dobri. Ostali su se osilili i postali zvijeri, počeli su krasti, pljačkati, mlatiti i tuć slabije. Sam biskup Kvarski je izjavio ovaj tjedan kako je to posljedica vjerske nepismenosti novih generacija. Zamislite! U sve novce koje dobivate, biskupe Košiću, za razliku od ovih udruga koje su super uspješne u zaklopljivanju hrvatskog naroda, vi uz milijarde i školski vjeronauk i odličnu startnu poziciju kao najbogatija institucija u državi, niste bili u stanju vjerski nas opismeniti. Evo, prohlete udruge. I nije to još najgore. Ako se tako nastavi, mogli biste i vi upasti u sumnju. Mogao bi netko iz crkve jedan dan povjerovati u njihovu propagandu i početi sebe doživljavati farizeom. Nekim tko je prodao duhovni hram za lovačku lođu ili brzi auto.
Evo zamislite horora da je crkva upravo ta koja je uništena time da je se dalo pristup novcu. Da ona sad samo neka rujna ideja o jednom boljem svijetu. Da je odvajanje crkve i države nastalo kako bi se izbjeglo da država odlučuje o crkvi, a ne da crkva odlučuje o državi. Evo, zamislite horora da doznate da je državno davanje crkvi upravo ono što ju korumpira. Jer država je ta koja kontrolira novac, što znači da bi korumpirana vlada dala novac crkvi, ta ista crkva mora dati podršku toj korumpiranoj vladi. I onda da ste vi postali suučesnik u toj korupciji, da ste počeli surađivati s lažima i pohlepom, da ste de facto počeli služiti Sotoni. I da je to stvaran razlog zašto su crkve prazne. Zamislite da više niste Isus u hramu, nego trgovac. I da jedno što vi stvarate je pobuna. Mislim, nemojte to zamišljati, to su samo izmišljotine udruga. Kad ste već usporedili sebe i udruge biskupe Košiću, onda je moj savjet da se onda počnete ponašati kao oni. Da, aha, tako ćete ih pobijediti pred očima javnosti. I što to znači? Pa mislim, ono, jednostavne stvari. Analiza trošenja svake naše lipe, totalna fiskalizacija, plaćanje poreza na sve zaposlene, na sve financijske transakcije, na imovinu i svake godine prijaviti svoje projekte državnim komisijama. I sad ne zaboravimo financijske, porezne i sanitetske inspekcije. I onda ćete biti jednaki i ja vam garantiram da će to biti odlično za vas. Transparentnost će vas osloboditi. Evo, crkva sigurno nema što sakrivati. Takvu reviziju podržat će većina vjernika, a kamoli ovi sotonisti. Što najbolje, ne moramo ni zvati Svetu stolicu. Tako da, laku noć. Živio se to, laku noć.